Reći, 10 sati i 33 minute. Dame i gospodo, u nastavku jedna humanitarna akcija koja je okupila ne samo članove Varaždinskog Rotary kluba, već i prijateljske Rotary klubove, njih 9. Svi oni našli su se na lokaciji u Đurđevcu, mislim da su Đurđevečki peski bili u pitanju, tamo su odradili humanitarni lov, a sve kako bi prikupili financijska sredstva potrebna za nabavku štenaca labradora, a koji pak će nakon obuke postati psi vodiči koji su prijeko potrebni u posljednje vrijeme. Kako je zapravo izgledao sam lov, doznaćete u narednih nekoliko minuta. Povodom obilježavanja 90. obljetnice postojanja, rada i djelovanja Rotary kluba Varaždin te 30. godišnjice organiziranja Rotary lova te osnivanja International Rotary Fellowship of Hunters u Hrvatskoj, u državnom lovištu Peski u Đurđevcu organiziran je humanitarni lov na fazane s ciljem prikupljanja financijskih sredstava koja će biti namijenjena za nabavku štenaca pasmine Labrador, a koji će nakon treniranja postati neizostavni dio života osoba s invaliditetom. Prema podacima do kojih su došli članovi Varaždinskog Rotary kluba, potreba za psima vodičima u posljednje je vrijeme sve veća, pa su stoga i došli na ideju prikupljanja potrebnih financijskih sredstava kroz druženje provedeno u lovu. U provođenju spomenute akcije, Varaždinskom se klubu pridružilo još 9 hrvatskih Rotary klubova. Sve prisutne na samom početku druženja pozdravila guvernerka Rotary distrikta 1913 Ljiljana Trstenjak. Trenutno je jako puno tih druženja naših planiranih, nažalost odgođeno i otkazano, tako da još više moramo cijeniti upravo ovu priliku danas ovako u prirodi se naći i sunce je izašlo i realizirati još jedno prekrasno rotarijansko druženje. Ono što sve nas rotarijance, ne samo u Hrvatskoj, ne samo nas ovdje danas, nego stvarno svih 1.200.000 diljem svijeta veže je to da temeljeno na našim čvrstim prijateljstvima u stvari radimo jako dobre stvari, velike stvari, radimo dobra djela, mijenjamo živote, a između ostalog smatram osobno da je ovo jako lijepi cilj koji si je zadao Rotary klub Varaždin, da upravo prihodom od ovog današnjeg našeg druženja naprave jednu sjajnu stvar, to jest nabave pse koji će biti trenirani za pomoć ljudima kojima je to potrebno. Nakon jutarnje okrijepe, kratke pripreme lovaca i tipične glazbene podloge rogista, rotarijanci su krenuli u lov. No prije samog početka trebali su čuti par upozorenja, prije svega vezanih uz sigurnost te lovačku etiku. Nalazimo se danas u našem lovištu Peski. Danas, evo, imamo prekrasan lijepi dan, nadam se da ćete uživati i u lovu, nadam se da ćete uživati i u prirodi i lijepo spino sve da će završiti kako treba. Lovit ćemo danas fazansku divljač, muško i ženska, znači koke i pjetlove. Ono što bih vam svakako htio napomenuti, to je da obratite na sigurnost u lovu. Poštivajte pravila lova i lovačku etiku. Nemojte pucati jedan prema drugome, nemojte pucati na divljač koja se tek podigla. Pustite neka se digne više zbog sigurnosnih razloga. Nadam se da će sve proći u dobrom redu, ali molim vas, držite se reda. Ovo kako je u početku krenulo, moram priznati da baš nije dobro, ali slušajte tu. Nakon završenog lova i prebrojanih rezultata, rotarijanci su sa zadovoljstvom zaključili kako je ovo njihovo druženje bilo uspješno na nekoliko razina. S time se složio i tajnik Rotary kluba Varaždin. Današnje druženje rotarijanaca je ponovo pokazalo onaj rotarijanski duh, dobru atmosferu i volju za zajedničkom akcijom, bez obzira kakve akcije se to radi. U ovom slučaju smo se našli iz dobrog dijela Hrvatske, iz Gospića, iz Vinkovaca i Zagreba, iz ostalih dijelova, da ih sve ne nabrajam, prijatelja koji su željeli doći ovdje, družiti se s nama. Većina od njih je prvi put u ovom kraju, Podravskom, na Đurđevačkim peskima, u lovištu Hrvatskih šuma i oduševljena je sa ambijentom, sa atmosferom, sa druželjubivošću i profesionalnošću ljudi koje smo ovdje susreli.
Svrha druženja je postignuta, dakle upoznali smo, proširili smo vidike, ali smo postigli i onaj cilj da smo prikupili određena sredstva kojim ćemo kupiti pse za pomoć potrebitima, onima koji će to trebati. Dakle, apsolutno jedan opći dojam je pozitivan iz razgovora sa prijateljima. Svi nose lijepe uspomene, mi ćemo se sada nastaviti družiti, pričati o našim daljnjim akcijama, mogućnostima, upoznavati dublje i širiti taj duh lovaca, rotarijanaca među svojim prijateljima, kolegama u svojim klubovima. Nedvojbena je činjenica kako će varaždinski rotarijanci i dalje nastavljati nesebično pomagati potrebitima, ovakvim ili sličnim akcijama, a vrlo će skoro i maleni labradori, zahvaljujući njima, krenuti u školu, te vremenom nekom postati najbolji prijatelj i vodič.